12 vježbi za izgradnju samopouzdanja koje možete raditi svaki dan. Zamislite život u kojem se ne bojite preuzimati rizike, iznositi svoje mišljenje i slijediti svoje strasti s nepokolebljivim samopouzdanjem. Vrijeme je da taj san postane stvarnost. Samopouzdanje nije osobina rezervirana samo za sretnike, to je vještina koju možete razvijati i jačati kroz praksu. Bilo da želite poboljšati svoje performanse na poslu ili se jednostavno osjećati ugodnije u vlastitoj koži, sljedeće vježbe će vas postaviti na put ka tome da postanete samopouzdana i osnažena osoba kakvom ste oduvijek željeli biti. Spremni? Krenimo. Broj 1. Usvojite moćne poze. Jeste li znali da vaša postura može uticati na vaše samopouzdanje? Probajte ovo. Stanite uspravno, stopala postavite u širinu ramena, ruke stavite na bokove i lagano podignite bradu. Ova poza, poznata kao Superman ili Wonder Woman stav, prenosi dominaciju i moć. Držanje ove poze nekoliko minuta prije izazovne situacije šalje signale vašem mozgu da ste vi ti koji kontrolišete i spremni ste suočiti se s bilo čim. Broj 2. Slušajte optimistične pjesme. Muzika može značajno uticati na naše emocije. Slušanje podižućih i inspirativnih pjesama sa zaraznim ritmovima i motivirajućim tekstovima aktivira centre zadovoljstva u vašem mozgu i oslobađa dopamin, neurotransmiter povezan sa osjećajem sreće i motivacije. Ovaj val pozitivnih emocija mijenja vaš način razmišljanja, pomažući vam da se osjećate samopouzdanije i spremnije za suočavanje s izazovima. Broj 3. Ponavljajte pozitivne afirmacije o sebi. Ova vježba je jednostavna, ali vrlo moćna. Ponavljanjem afirmacija poput ja sam sposoban, ja sam samouvjeren i vjerujem u sebe jačate ove pozitivne osobine unutar sebe. Ova praksa pomaže preoblikovati negativni samogovor i zamijeniti ga osnažujućim i podižućim mislima. Kontinuiranim ponavljanjem ovih afirmacija stvarate čvrstu osnovu samopouzdanja koja pozitivno utiče na vaš način razmišljanja i djelovanja. Broj 4. Razmislite prije djelovanja. Razmišljanje prije djelovanja je ključna praksa koja može značajno doprinijeti izgradnji samopouzdanja. Kada zastanete da razmislite o svojim postupcima i izborima, umjesto da impulsivno reagujete, dajete sebi priliku da donesete promišljene i namjerne odluke. Ovaj promišljeni pristup omogućava vam da djelujete u skladu sa svojim vrijednostima, ciljevima i ličnim uvjerenjima, što u konačnici povećava vaše samopouzdanje. Broj 5. Kreirajte staklenku samopouzdanja. Ova vježba djeluje kao rezervoar pozitivnosti, spreman da vas podsjeti na vašu vrijednost i potencijal kad god vam zatreba. Zapišite komplimente koje ste primili i postignuća na koja ste ponosni na male papiriće i stavite ih u staklenku. Kad god se pojavi sumnja u sebe ili vam treba podsticaj, posegnite u staklenku i pročitajte nekoliko papirića. Prisjećanje na ove pozitivne trenutke pomaže preusmjeriti vaš fokus sa sumnje u sebe na vjeru u sebe. Broj 6. Probajte novi fizički aktivitet. Ulazak u nepoznato i istraživanje aktivnosti koje ste ranije smatrali zastrašujućim ili nemogućim može biti zaista transformirajuće iskustvo. Kako se probijate kroz početnu nelagodu i napredujete u odabranoj aktivnosti, razbijate samonametnute barijere i otkrivate neiskorišteni potencijal u sebi. Ovaj proces rasta i otkrivanja ne samo da jača vaše fizičke sposobnosti, već i razvija osjećaj samopouzdanja koji se proteže daleko izvan samog područja aktivnosti. Broj 7. Provedite samoprocjenu. Redovna introspekcija i refleksija mogu vam pružiti jasan osjećaj za ono za što se zalažete, kao i za vaše jedinstvene sklonosti i nesklonosti. Poznavanje sebe poboljšava vašu sposobnost efikasne komunikacije s drugima jer donosi osjećaj autentičnosti i samopouzdanja u vaše interakcije. Kada ste svjesni svojih snaga, slabosti i strasti, možete jasno i uvjerljivo iznijeti svoje misli, stavove i ideje. Broj 8. Izložite se odbijanju. Namjerno traženje situacija u kojima je odbijanje mogućnost, kao što je traženje popusta ili postavljanje smjelog zahtjeva, može biti moćan alat za izgradnju samopouzdanja. Cilj ovdje nije nužno uspjeti u svom zahtjevu, već se desenzibilizirati na strah od odbijanja i shvatiti da to nije odraz vaše vrijednosti kao osobe. Ovo vam pomaže razviti deblju kožu, učiti iz neuspjeha i graditi otpornost. Omogućava vam da odvojite svoju samovrijednost od ishoda, omogućavajući vam da zadržite svoje samopouzdanje bez obzira na odgovor koji dobijete. Broj 9. Uključite se u improvizacione aktivnosti. Praksa improvizacije može imati značajan utjecaj na izgradnju samopouzdanja. Izaziva vas da razmišljate na nogama, vjerujete svojim instinktima i prihvatite nesigurnost. Ovo vam pomaže da se oslobodite perfekcionizma i stalne potrebe za kontrolom, jer učite kako reagovati i prilagoditi se neočekivanim situacijama. Kroz ovaj proces gradite samopouzdanje u svoju spontanost i razvijate vjeru u svoju sposobnost da se nosite s raznim situacijama. Broj 10. Izvedite slučajni akt hrabrosti.
Kada preuzmete inicijativu da učinite nešto hrabro, kao što je govoriti u javnosti ili čak samo započeti razgovor sa strancem, počinjete prelaziti vlastita ograničenja i širiti svoju zonu udobnosti. Ovaj čin guranja sebe izvan onoga što je sigurno i poznato pomaže u izgradnji samopouzdanja i jača vjeru u vlastite sposobnosti. Svaki akt hrabrosti je prilika za učenje i rast, jer vas prisiljava da prihvatite rizike i potvrđuje ideju da ste sposobni suočiti se s izazovima. Broj 11. Praktikujte samostalnost. Često, sumnja u sebe i nisko samopouzdanje proizlaze iz negativnih uticaja. Da biste to suzbili, praksa samostalnosti je ključna. Preuzimanjem kontrole nad vlastitim izborima i pronalaženjem ispunjenja u aktivnostima koji su samo vaše, oslobađate se uticaja drugih. Ovaj proces vam omogućava da razvijete snažniji osjećaj sebe i povećate samopouzdanje. Možete početi pronalaženjem hobija koji je isključivo za vaše uživanje, bez traženja mišljenja drugih. To će vam dati nešto na što možete biti ponosni i u čemu zaista uživate. Odatle možete koristiti svoje novo osvojeno samopouzdanje da oslobodite i druge aspekte svog života. Broj 12. Ne govorite. Pokažite. Kada osjetite potrebu da se stalno hvalite svojim snagama, to obično proizlazi iz straha da ih drugi neće primijetiti. Ali evo u čemu je stvar, pravo samopouzdanje nije verbalna samopromocija. Umjesto da brinete o tome šta drugi misle, fokusirajte se na utjelovljenje svojih divnih osobina i dopustite da vaši postupci govore sami za sebe. To pokazuje poniznost i vrijednost suštine nad površnošću. I dopuštajući drugima da formiraju svoje mišljenje, također uspostavljate kredibilitet i poštovanje. Dodatno, bonus. Napišite pismo budućem sebi. Iako ova vježba nije nešto što biste trebali raditi svaki dan, omogućava vam da se povežete sa svojim unutarnjim motivacijama i aspiracijama, pružajući vodič za lični rast i razvoj. Pisanje pisma budućem sebi prisiljava vas da razmislite o svojim trenutnim snagama i identificirate područja za rast. Priznavanjem svojih težnji i postavljanjem ciljeva, aktivno poduzimate korake ka stvaranju života kakvog želite. Dok pišete, usađujete osjećaj svrhe i odlučnosti, jačajući vjeru u svoju sposobnost postizanja ciljeva. Samopouzdanje je poput mišića, što ga više vježbate, to postaje jači. Budite strpljivi, budite ljubazni prema sebi i nastavite raditi na tome. S vremenom i praksom počet ćete primjećivati nevjerojatne promjene u sebi. Sjajat ćete samopouzdanjem u svemu što radite, od održavanja važnih prezentacija na poslu do jednostavnog, ali snažnog prihvatanja sebe. Šta mislite? Koje su situacije ili izazovi koji vas čine manje samopouzdanim i zašto? Jeste li pokušali raditi na njima? Podijelite svoje misli i komentare ispod. Ako vam se svidio ovaj video, dajte mu palac gore i podijelite ga sa svojim prijateljima, kako bismo mogli nastaviti praviti ovakve sadržaje. Za više videa poput ovog, pretplatite se na naš kanal i ne zaboravite kliknuti na zvono za obavijesti. Također, svakako pogledajte i naše druge videe. Hvala na gledanju.